Jednom davno, u dalekoj šumi, živjela je mala vjeverica po imenu Lili. Lili je bila posebna vjeverica jer je imala najmekšu i najsjajniju dlaku od svih vjeverica u šumi. No, unatoč svojoj ljepoti, Lili je bila tužna jer se osjećala usamljeno. Nije imala nikoga s kim bi dijelila svoje radosti i brige. Jednog sunčanog dana, dok je Lili trčkarala šumskim stazama, naišla je na mali krilati stvor zlatnog perja po imenu Zvonko. Zvonko je bio vilenjak koji je zalutao u šumu dok je istraživao svijet izvan svoje čarobne doline. Lili i Zvonko odmah su postali prijatelji. Lili je bila oduševljena Zvonkovim veselim pričama i čarobnim moćima koje je posjedovao. Zvonko je bio očaran Lilinom ljepotom i hrabrošću. Uskoro vijest o njihovom prijateljstvu proširila se šumom. Ostale životinje su bile zapanjene time kako su se tako različite vrste mogle tako blisko povezati. Lili i Zvonko su postali simbol zajedništva i prijateljstva u šumi. Tako, zahvaljujući hrabrosti i otvorenosti srca, Lili i Zvonko su otkrili da istinsko prijateljstvo nema granica, čak ni među najrazličitijim bićima u šumi. Sada, svaki put kad sunce zađe iza horizonta, Lili i Zvonko sjede zajedno pod zvjezdanim nebom, dijeleći svoje priče i snove, sretni što imaju jedno drugo.